Danas nogometni klub Čukovec, kako je svima, naravno, kako su svim klubovima problem financije. Tako su i nama postale problem financije u klubu, naročito kad sam ja, koji sam godinama, znači 15 godina, bio predsjednik kluba i glavni sponzor, kad je i meni bi se reklo u poslu ili u mojim firmama krenulo slabije, to nisam bio više u stanju toliko novca koliko je trebalo, osim što je grad Prelog u nekom iznosu od 15.000 kuna godišnje pomagao ovaj klub. Trebalo je puno više novca skupiti, jer naših igrača iz sela je bilo vrlo malo, a najviše je bilo onih koji su dolazili sa strane. Međutim, niko nije igrao u Čukovcu zato jer što voli Čukovec, nego igrao zato da mora da dobije novac. Kad je novca nedostajalo, to smo zadnju sezonu 2013-2014 još osvojili prvo mjesto. Znači, osvojili smo prvo mjesto u Međimurju i može se reći da se te godine radi nedostatka financija klub seniorskom dijelu gasi, ali se nastavlja uz veliko požrtvovanje Darka Lehkija, znači, koji je se prihvatio rada sa mladima, znači s pionirima. To su uglavnom mladi do 8 ili do 10 godina, i zato jer smo napravili dobar dogovor sa Donjim Mihaljevcem i Svetom Marijom da sva 3 sela imaju po jedan klub, tako recimo do 8 godina, znači u 8, pa u 10, pa u 12, i koji postižu dobre rezultate. Upravo radi toga, radi tih mladih, nam je zadovoljstvo što možemo očekivati da od tih mladih danas sutra možemo napraviti i dobar klub.